Pa dobro, danas smo mogli vidjeti neke stvari u kojem smislu može ići podebljanje trenutne vladajuće većine. Ostaje čuđenje da je Andrej Plenković sam sebi, HDZ-u i ostalim članicama vladajuće većine kratko vrijeme prije izbora nanio ovakvu političku štetu. Zašto je toliko upirao na ovakvom izboru? Zašto je protivno svim uzusima zrelih demokracija, gdje bi za ovakvu funkciju trebalo tražiti i postići što širi politički i društveni konsenzus oko te osobe, išao u ovakvu radikalizaciju, ovakvo kompromitiranje samoga sebe i svoje političke opcije? To morate pitati njega, on vam vjerojatno to neće reći, ali vrijeme će pokazati. Jeste li vi čuli današnje raspravi i jedan argument vladajućih zašto je Turudić najbolji kandidat? Ja nisam čuo nijedan suvisao argument, čuo sam nekakve blasfemije. A to je da oni valjda dovode u pitanje montirani komunistički proces protiv blaženog Alojzija Stepinca. Valjda HDZ-ovci misle da je tu možda i bilo nekakve pravne osnove, ako je velika zasluga Ivana Turudića što je taj sramotni montirani proces poništio, kao što bi učinio i svaki drugi pravnik u Hrvatskoj. Dakle, osim tih nekakvih pokušaja da se stvar gura u smjeru ideološkog prijepora, a što je potpuno palo u vodu nakon što je sam Turudić prije tri dana hvalio Mladena Bajića i rekao da će 74-godišnjeg Bajića zadržati na mjestu savjetnika, unatoč tome što bi jedna od prvih stvari koju bi trebao učiniti je procesuirati istog tog čovjeka Mladena Bajića, jer je dokazano na Wikileaksu, ima i svu potrebnu dokumentaciju, da je Bajić podnosio raporte stranoj ambasadi u istragama koje vodi i pokazivao tajne dokumente. Dakle, sve te njihove priče i opravdanja su pale u vodu, načinili su izbor kojeg su načinili i snosit će političke posljedice.